Isus, acum că mi-ai tuit de sunță, da, vreo iutro, da, să dăm eu orice ești tăciulete, danas e subota, već sam neki 5 dana na moru, nisam vam se uopće javljala, ali danas idemo na neki cijelodnevni izlet negdje, još ne znam gdje, ali ću vam to danas snimati vlog, pa se čujemo još poslije. I evo sad smo u autu, stali smo tu da idemo u pekaru, da nešto pojedemo jer nismo doma jeli pa da možemo odmah krenuti. I sad je 8.40, još uvijek se nismo dogovorili gdje ćemo ići, ali negdje tu malo dalje, zašto tu na ovoj plaži na kojoj se inače kupamo u Splitu, tu na Žnjanu, ima stvarno, stvarno puno ljudi, baš jako puno, čak mi se čini više nego puno, tipa prošle godine. Tako da probat ćemo tako što više tražiti neke druge plaže okolo, neka nova mjesta manja, gdje nema toliko ljudi, pogotovo tak vikendom kad ih se još više skuplja. Sad uopće dobro vidite i da li ću uopće staviti taj video, pošto se ne vidim nijakak izgledam. Ali uglavnom došli smo sad na plažu i već sam se okupala, nisam vam se prije javljala jer sam se odmišla namazat i okupat jer je stvarno prevruće bilo. Ali uglavnom negdje poslije Omiša smo, ili možda to još uvijek spada pod Omiš, nisam sigurna. Plaža Brzet i stvarno jako lijepo, baš je rak prozirno, čisto more, čak i malo toplije nego u Splitu. U Splitu mi je bilo baš jako hladno more, baš sam se to iznenadila. I da, tu nema toliko ljudi, stvarno mirnije i bolje, a lijepa je plaža. Mislim da je ovo novi dio, jer mislim da smo bili prošle godine, nije baš ovako izgledalo. Ima tu i tuše, bio ovo za preslačenje i fakat je lijepo, ima više plažica. Uzela sam se na more dvije knjige, to sam vam pokazala i sad čitam ovu Zašto francuskinje ne spavaju same. Došla sam do 30. stranice i fora mi se čini za sad zanimljiva je. I sad je već oko 11:30, fakat je jako sunce, sad sam se malo sunčala vani i čitala, ali sam se išla samo malo osvježiti u more jer je prevruće. A mislim da ću se uskoro povući u hladu turiza jer baš je jako sunce, a još sam dosta bijela pa da ne izgovorim. Video se negdje malo maknut na kao ili negdje, nam se nam opet čujete, malo pretiha pričam. Sad smo tu u kafiću i ovo je neko novo, neki novi sladoled, pa ne Kinder Joy, ali baš sladoled, sad ćemo vidjeti kakav je iznutra i kakvog je okusa, baš fora. Opa! Tu do ove plaže poslije, tu se imaju neki kao visoki kao neki zidići, gdje onak malo više zaskočiti u more. Već mi ništa 30 kakve, pa sad će me tata baš snimiti kako skačem. Pa ću vidjeti još da li ću vam to ubaciti ili samo da vidite sad prilike kako to izgleda uopće. Ali vam se ovog tu vidi se. I sad nema nikog čak. I ima još jedan iza. Skočila sam za celog tu, a skakali sam sa ovdje na kojem sad stojim i fakat dosta je duboko dole. Neki skaču čak i sa ovog tu zidića pa idem dole tu. Malo sam se bojala jer još ima dolje stijena, ne znam da sam mogla toliko odraziti baš. Fora, fakat. Bilo je skroz lijepo vrijeme, samo se malo prije onak naoblačilo. Mislili smo da će možda kiša ili nešto tako više u prognozi, ali nije dobro, vratilo se sunce.
zato što smo sad tu neki restoran malo poslije Omiša od mene magistrali. Rogač se zove. I tata je popio Jäger, ja sam višnju i čak nije preslatka, malo je gorkasta, ali bila je fina. Ne, snimit ću vam još poslije kad dođe hrana. I evo došla nam je, uzeli smo platu riblju za dvije osobe. Kaj si rekao, koja je riba? Orada, brancin, škampi, dagnje i lignja. Lignje. Naručili smo sad i desert, ja sam uzela čistke i mislim da je ovo gore sa možda nekim marelicama, breskvama, tako nešto sam još nikad tak neku kombinaciju jela. Tako da ću to, da sad ću probati. A tata je naručio farakot. Dobro jutro. Dan drugi. Ne znam, nadam se da me opet čujete, ja ne mogu ni otvoriti oči, tek sam se probudila, sad je 10 do 8. I se ugledat. Danas opet negdje idemo na cijeli dan, jučer se na večer uopće nisam javila kad sam došla doma na kraju. Znači preumorni smo bili, jedno smo išli spavati. I predobar je onaj bio restoran, stvarno preporučam. Ljubezni su bili sve. I onaj cheesecake, ok mi je bio, ali malo čudna kombinacija to s marelicama. I nije bio ništa wow, ali ok. I opet isto kao jučer, stali smo sad prvo u pekari i onda krećemo. Ne znam da li se to uopće išta čuje, prebučno mi je tu svuda. Sad sam se u autu dok smo se vozili, na jednu ovu sandalu sam već stavila u crnu kao špagu, to jest vezice, a još doma dok sam probavala, a na drugu nisam. I sad sam nastavila isto i na drugu, da ih mogu obući poslije na večer, nakon plaže. Baš je lijepo ova plaža tu. Baš je lijepo more. Sjeli smo sad odmah pored plaže, što jeste iznad plaže, u neki kao restoran i kafić. I ja sam naručila zelene špagete s kozicama i pršutom. Da, tu gore taj, iznad plaže je taj restoran u kojem smo bili i kafićko. I fakat je lijepa ova plaža, baš je dobro. Malo se je napunilo kasnije, nakon onog kada sam vam snimila kad smo došli. Ok, dobro. I sone tam je tu. Smo opet išli skakat, mislim sad vidite možda iznad, neki čovjek s njima zvram. I fora je visoko je, ali baš je dosta plitko u moru. Nisam se udarila, ali ono, dotaknula sam dno. Lijep zalazak sad i tu se šećemo kroz ovu šumu da bi došli do ih iza još stijena kojih ima. Ne znam baš kako da dođemo, ali baš je lijepo stijena.
Znači ima puno tih malih kolica. Doma. Trebalo mi je do doma nekih skoro 2 sata. Mislim smo se vozili jer je bila ogromna gužva stvarno. I sad pokušavam uploadat video. Još ovaj neki video koji sam prije snimala, to je nastavak onog vloga zadnjeg. I pokušavam ga sad uploadat, ali na 50%, tako da vjerojatno ću prekinuti jer imam još 17 minuta besplatnog interneta kao neograničenog svaki vikend. Tako da neće se to sad stići, tako da ću vjerojatno prekinuti i spremiti laptop. I najvjerojatnije ću spat, pa ću to vjerojatno onda uploadat, otići u kafić, spojit se na wifi, tak neš ili ne znam, smislit ću neš, pošto nemam dovoljno svog interneta, a i malo mi loše tu radi u stanu, tako da ono. Čak malo izgleda kao da sam pocrnila, ali zapravo sam pocrvenila opet. Ali dobro, smirit ću se to brzo, namazala sam se sad i lice i tijelo sve s kremom i labelo stavila i sve. I mislim da ću ići spavat jer 2 dana za redu smo tak bili cijeli dan negdje na plaži i umorna sam dosta. I mislim da je to to, da ova 2 dana ću vam onda spojiti u jedan vlog.